Na 700 metara nad morem, 12 km sjeverozapadno od Mostara, Goranci čine jedinstvenu prirodnu oazu koja pruža mir i zadovoljstvo svima koji posjete ovaj prirodni biser netaknutog i lijepog krajolika. Goranski kraj omeđen je lijepim poljem, šumarcima i proplancima. Goranci nude različite vidove rekreacije, a i različita sportska natjecanja poput biciklističkih utrka ili konjičkog sporta. A za one koji su radije za laganu šetnju, igru s djecom i svjež zrak, postoji novo uređeni park Doline. Park sadrži šetnicu kroz šumu, klupe, ljuljačke klackalice i mnoge druge zanimljive sadržaje koji djeci i roditeljima mogu učiniti lijep i zanimljiv dan. U park Doline Goranci dobrodošli su svi ljudi koji žele udahnuti svježeg zraka i uživati u čarima koje nude Goranci.